kamena, zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika medulina. Vrčevan ti pogled krasi cintinere do kaštela. To je slika pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Meduline, selo moje, i po svitu o tebi govore. Cijenjeni gledatelji, vrijeme je za emisiju Medulinska kronika u kojoj danas donosimo. Na igralištu Kampa Kažela održan 5. olimpijski festival dječjih vrtića. U DVD-u Medulin Istarska županija predstavila novo stožerno vatrogasno vozilo. Načelnik općine Medulin primio članove DVD-a Medulin. U dječjem vrtiću Medulin održane edukacije o odvojenom sakupljanju komunalnog otpada. Akcija Svi za lokvu, lokva za sve privukla veliki broj mještana. Ostanite uz nas. Sportske vještine i natjecateljski duh na stadionu Kampa Kažela u Medulinu pokazalo je 165 mališana iz centralnog vrtića Medulin, područnog odjela Premantura, područnog odjela Pomer, dječjeg vrtića Ližnjan i Šišan. Ondje se održao 5. tradicionalni olimpijski festival dječjih vrtića u organizaciji sportske zajednice općine Medulin i dječjeg vrtića Medulin. Jeste li se pripremali za ovaj dan u vrtiću, koliko zapravo to za njih znači? Jesmo, jako, jako im znači i zapravo pripremamo ih za nešto što veličinu ovoga priprema se svaka skupina za sebe. A kada dođu ovdje sa mnoštvo drugih skupina, čekanje na redu, suci, mikrofoni, vi kao mediji, to je njima sve skupa, dok se iskustvo ne dogodi, nema tog iskustva. Eto ga, najbolje rečeno, pripremamo se svako za svoju disciplinu. Po prvi puta se neki susreću sa mjerenjem toga. Isto tako nastojimo naglasiti da je važno i sudjelovati i da se rezultat mjeri i da možeš biti najbolji, ali da nekom drugi može biti bolji od tebe. I to je ono što ponekada, ako izgubiš, za neko dijete vrijedi više nego zlatna medalja. Jer to je iskustvo da je neko bio bolji od tebe, nositi se sa porazom, sa pobjedom se svi u životu znamo nositi. Ponekad se moramo znati i nositi i sa porazom i to je veličina cijele ove priče jer unaprijed pripremamo djecu. Ali sami simbol olimpijade, 5 jednakih krugova, opet različitih po boji i svi skupa u jednome znaku i tako nekako to jedinstvo. Nama je jako drago da su nam se pridružili i djeca iz dječjeg vrtića Ližnjan i naši vrtići općinski, tako da sretni smo da smo svi danas ovdje skupa. Drži Andro! Ajmo! Pod budnim okom sudaca mališani su se natjecali u više kategorija, a neke od njih bile su bacanje loptica, skok u dalj, trčanje štafeta, mali nogomet i rukomet. Mislim da su djeca uživala maksimalno. Novost je ove godine bila poligon rukometni koji je Hrvatski olimpijski odbor uveo u suradnji sa Hrvatskim rukometnim savezom kao učenje rukometa u vrtićima i odlično se pokazao taj poligon. Djeca su uživala 4 ekipe i bilo je možda i najzanimljiviji dio. Koliko se vi kao sportska zajednica pokušavate približiti ovako najmlađima? Evo, nažalost, korona nam nije dala da ovaj festival održavamo svake godine. Već 4 godine prošlo od proteklog festivala, ali sad se ponovo vraćamo jako u radu s djecom. S vrtićima surađujemo već godinama, podržavamo ljetni kamp u koji se održavamo Medulinu i Banjolama u lipnju. A nadamo se ono što je naša želja da sa osnovnom školom dr. Mati de Marina uvedemo nešto slično. Evo, ti si danas prva prošla ovaj poligon. Kako je bilo? Dobro, najfora mi je bilo kad sam trčila tamo i ovo. Jesi sudjelovala u još nekim igrama danas? Da. Da, koji? Dobar igra. Pitaj malo prijatelja, se sjećaš ti u kojim igrama si sudjelovala sve? Ona je bila u trčanju. Aha. Opet u trčanju
i opet i to je to. Dobro, bilo je puno trčanja danas ovdje. Kako se osjećate danas ovdje? Ja se osjećam super. Znači, drugi put sam pobjedila i ona, o, na drugi sam onako, na drugi sam onako jer jako bi se trčio, a Tija igra, ova moja prijateljica, ona igra kako skoči jako daleko. Nisam da li pobjedila ili izgubila, pitajte nju. Tija, ti si skakala odalje? Da. Da, inače to radiš, treniraš nešto? Gimnastiku. Ja. Koliko često trenirate? Pa 7 dana. Da. Evolucijski nekako napravljeni smo za kretanje i svaki oblik kretanja, svaki oblik sporta, rekreativni, profesionalni, amaterski, kako god, je vrijedan, izuzetno vrijedan i potreban. Sport u predškolskoj dobi prije svega nam služi u preventivne svrhe, to onda taj socijalna nekakva dimenzija, prijateljstvo, ekipa, pobjeđivanje, nepobjeđivanje, uostalom, kao što sam rekla, ima jako, jako veliki značaj za rast i razvoj djeteta. Da. Što si danas sve ovdje radila? Ja sam daleko bacala lopticu. Jesi zadovoljna koliko si bacila? Da. Jesi puno vježbala? Da. Ja imam 6,5 godina. I gdje, koliko ste vježbali? S kim si sve vježbala? Vježbali smo. Vrtiću? Koliko sam u vrtiću vježbala? Ne znam, ja sam ne brojala, ali ja sam Ukrajinka. Da, kako ti je ovdje? Lijepo. Kako ovdje? No, vojna počela se u Ukrajini. Ruski su došli, počeli su borati muški i mi smo sa mamom išli tu jer imamo kući. Drugi ne išu jer nema u drugoj državi i u drugoj Europi kući. Jel ti lijepo ovdje? Da, lijepo je. Dakle, završilo je bacanje loptica. Dečki, kako ste zadovoljni, kako ste vi bacili? Dobro. Jeste li puno vježbali? Da. Da. Gdje ste sve vježbali? Kući. Di u? Kući. U vrtiću? Išto. Koje sportove volite? Tenis. Ja isto tenis. A koji su vam onda najdraži sportaši? Imate neke najdraže sportaše koje volite? Ne. Nemate. Ja imam. Ajde da čujem. Imam, to se zove, kako se on zove? Zaboravim ima. Neki nogometaš? Da. Možda Luka Modrić? Da. Da, on ti je najdraži. Voliš nogomet? Da. Da. Ja volim. U čemu ste vi, cure, sudjelovali danas? Ja volim. Šta si igrala danas ovdje? Dobro. Nogome ste igrala? Da. I ja sam isto. Da. I kako vam je danas ovdje? Lijepo. Kako se osjećate ovako vani dok igrate se? Meni je vruće. I mi se znojimo kad smo vani. Radimo malo zveze. Jeste upoznali puno novih prijatelja? Da. Evo, Erik, kako je tebi danas ovdje? Dobro. Da. Koje sportove se sjećaš u kojima si sve sudjelovao? Nogometu. Kako je bilo na nogometu? Jeste li pobjedili? Da. Da? Znači, voliš gledati nogomet inače? Da. Imaš nekog najdražeg nogometaša? Da. Koji? Hoćeš nam otkriti? Možda Ronaldo? Da. Da. I koje sportove osim nogometa još voliš? Volim se igrati skrivača. Volim se igrati lovica. Je li ljepše u vrtiću ili ovako ovdje danas na olimpijadi? Pa, ljepše mi je, tu ima svega, ali nije bi baš nešto što nema WC, a trebali su staviti WC. Ježići, Premsići, Zvijezdice, Leptirići, Pužići, Sunčica, Bubamare, Ližnjan i Bubamare, Šišan dobili su prigodne kape, majice i olimpijske medalje. Posebne pehare dobila je Fairplay ekipa i ekipa koja je tijekom turnira sakupila najveći broj bodova. Medalje je podijelio načelnik općine Medulin Ivan Kirac.
Pa evo, to je za djecu prijeko potrebno, zato jer borave na svježem zraku i upravo iz tog razloga dječji vrtići na području općina Medulin imaju izuzetno velika dvorišta sa dodatnim sadržajima gdje oni mogu provoditi svoje vrijeme i igrati se sa svojim prijateljima. Danas ste pobjednici, kako se osjećate? Dobro. Jako sretno. Jesmo. U kojim ste sve disciplinama sudjelovali, je li bilo teško? Nije. Ne. Na trojku učestvovali? Utrkom, nogometom, nogometom, poligonom, bacanje loptice, bilo bi zanimljivo da je ovako svaki dan u vrtiću. Da. Što ćete sada raditi kada dođete doma s ovim medaljama? Gledat mami i tati medalje i pehare. Jeste li sretni što ste dobili medalje? Da. Super, hvala vam puno. €460.000 eura vrijednost je novog stožerno-vatrogasnog vozila Istarske županije. Moderno opremljeno vozilo i jedino ovakvo u Hrvatskoj prezentirano je ispred DVD-a u Medulinu, u čijim će prostorima vozilo biti i garažirano. To vozilo je nabavljeno u okviru zajedničkog programa kojeg su nabavili sve područje vatrogasne zajednice na području županije i to je jedno vozilo specifično, specijalno vozilo koje će služiti upravo za upravljanje i vođenje pogotovo velikih zahtjevnih intervencija, vatrogastva, civilne zaštite i županijskog operativnog centra za iznenadno očišćenje mora. Znači sve nekakve izvanredne situacije na terenu će se moći upravljati s tim vozilom. Vozilo je opremljeno informatičkom opremom, sustavima veze, radioveza, telefon, satelit, dron i energetski je autonomno tako da može biti locirano na bilo kojoj točki na području Istarske županije s koje se upravlja intervencijama spašavanja ljudi, životinja i imovine. U slučaju nekakve, recimo, elementarne nepogode u drugoj županiji, hoće li otići na nekakvu posudbu ili dislokaciju? Apsolutno, mi u Hrvatskoj smo i pogotovo u vatrogastvu i civilnoj zaštiti itekako solidarni, prema tome i bez formalnih zapovjedi i uputa upućeni smo jedni na druge i apsolutno će to vozilo biti na dispoziciji tamo gdje treba, kao što je i vozila koja su na području Republike Hrvatske su nama na dispoziciji ako nam treba. I evo, možda da nam još kažete, ima li u Hrvatskoj još ovakvih vozila? Ne, ovako koncipirano, ovako veliko, gdje može stožer unutra sjediti, zasjedati i donositi odluke. Ne, ima sličnih vozila, manjih vozila sa istim funkcijama, ali ovako vozilo ne, moram reći da nismo izmišljali toplu vodu, to ima Austrija, Njemačka, mi smo jednostavno od njih gledali kako oni to rade, nešto poboljšali po svome, zato što mi imamo šumske požare, požare otvorenog prostora, oni ih nemaju. Tako da će biti i podacima i drugačije nahranjen, koncipiran da možemo koristiti za otvoreni prostor. Znamo koliko nam je sigurnost bitna, kako za građane, tako i za turiste. Imamo odlično organiziran sustav civilne zaštite na području Istarske županije i vjerujem kako će nova oprema biti još jedan korak naprijed, istaknuo je tako istarski župan. Iako ja volim reći, oprema je bitna, međutim najbitniji su ljudi, a imamo prilike se uvjeriti već godinama da je naša zajednica jako, jako dobro organizirana i stoga evo, zahvaljujem na svemu do sada učinjenom, na svemu onom što će biti učinjeno u buduće i još jedno želim čestitati svim vatrogascima njihov dan, 4. svibnja, dan Svetoga Florijana. Istarska županija sufinancirala je vozilo u iznosu od 53.000 eura. Vozilo će koristiti sve vatrogasne zajednice u Istri prema potrebi, a radi veličine bit će parkirano u garaži DVD-a Medulin. Ja kao načelnik općine Medulin sam iznimno zadovoljan i veseli me da postoji ovako jedno vozilo. Kao što je prije zapovjednik Kozlevac rekao da se više neće trebati skrivati ispod nekih nastrešnica, da se neće trebati na terenu skrivati ispod stabala, sada imaju zapovjedno vozilo koje će izlaziti na terene. Želimo im puno sreće u radu, želimo da to vozilo bude što više u garaži i na pokazivanjima, a što manje u radu na terenu, jer tada znamo da imamo što manje nesreća.
U vijećnici općine Medulin načelnik Ivan Kirac primio je povodom Međunarodnog dana vatrogasaca te dana zaštitnika vatrogasaca Svetog Florijana predstavnike Dobrovoljnog vatrogasnog društva Medulin. Načelnik im je uručio prigodan poklon, a predsjednik DVD-a Medulin zahvalio je načelniku na podršci i redovitom praćenju njihovih aktivnosti te uputio posebne zahvale za sve što čini za istarsko vatrogastvo, a osobito za DVD Medulin. Dakle, DVD Medulin zadovoljan je podrškom koju je dobivao od općine. Od nedavno bogati su za još jedno vozilo. Tako je. Nabavljeno još jedno šumsko vozilo marke MAN koje je spremno, kao što je predsjednik sam rekao, vozilo je registrirano, tehnički ispravno sa svim potrebnim certifikatima i spremno je za intervencije za koje se nadamo da će ih biti što manje. Znamo li kolika je vrijednost tog vozila? Vrijednost tog vozila je preko 90.000 eura, a to je samo jedan kotačić koji općina Medulin ulaže u vatrogasno društvo na području općine Medulin. Evo i sam ste član DVD-a, kada ste se uključili? Pa uključio sam se kao mladi u mladež DVD-a. Gospodin Slavko Puškadija, zvani Štef, bio je taj motivator i pokretač cijele moje generacije koja se tada bila uključila u vatrogasnu mladež s kojom smo odlazili na brojna natjecanja. Bili smo prvi u Istarskoj županiji te smo nakon toga otišli u Jastrebarsko na državno prvenstvo. Općina Medulin asfaltirat će parking ispred samog vatrogasnog doma. Pokušava pravovremeno pratiti potrebe DVD-a za novijom i boljom opremom, te ove godine, pored novog šumskog vozila, uložila i u nove radiostanice. Prilično smo zadovoljni, ali uvijek treba, oprema vatrogasna je skupa i treba je dosta mijenjati. Troši se, znači naročito zaštitna oprema, dvije sezone, tri, pokidaju se odijela, čizme, rukavice, kaciga i to, a ova druga oprema koju imamo, ona traje. Nju čuvamo, oprema traje, dosta smo zadovoljni. Mislim da smo jedni od jačih DVD-a što se tiče u Istri. A kada govorimo o ljudima, jeste li zadovoljni brojem ljudi, bi li trebalo uključiti nešto više? Ma čujete, trebalo bi malo mladeži uključiti, tu smo malo slabiji, jer tu je u sezoni počme turizam, apartmani i onda nema ih, ono što je rekao načelnik prije, ovi mladi su više na mobitelu nego drugo, ali ajde pokušati, potrudit ćemo se da ju uključimo čim više. Ali sa ljudstvom, evo, kad imate 32 operativna vatrogasa, to je već snaga velika. Evo, na primjer, u smjeni u javnoj postrojbi Pula je 15 ljudi. Od toga su jedan na centrali, tako da, a mi zadnjemo, evo, kad dobijemo poziv na požar, dvije ekipe imamo u roku od 10-15 minuta spremne za izaći van. Biste li kazali da je biti vatrogasac jedan poseban poziv? Pa je, to je poseban poziv, to treba voljeti najprije. Jer puno ljudi je prošlo kroz društvo i oni stvarno koji to vole, kojima je to u srcu, oni ostanu tamo i rade. A i to je opasno, čujete, jer stavljate svoje živote u opasnost za spašavanje drugih. Jeste li spremni za nadolazeću sezonu? Pa jesmo, evo, mi se spremamo, vam kažem, cijelo ljeto, evo sad imamo jedno vozilo više i spremni smo za sezonu. Ako bude, lani je bila opaka sezona, evo, stvarno, od kad sam u DVD-u nije bilo toliko požara koji lani, po tri požara u jednom danu smo znali imati. Nadamo se da će biti bolje. I da se čim više družimo i da se vidimo na druženju, čim manje na požaru. Načelnik općine i članovi DVD-a sudjelovali su u nedjelju na demonstraciji opreme DVD-a Medulin kod Malina na Vitar. Pozivamo sve mlade da se uključe u DVD općine Medulin, ali neovisno o tome da li su mladi, pozivaju se i stariji članovi koji bi htjeli biti aktivni, da pomognu, da sebe stave na drugo mjesto i da pomognu uvijek drugima, da spašavamo živote i da rješavamo sve te probleme vezane uz požare, traganje za nestalim osobama i sličnih još stvari koje rade članovi DVD Medulin. Hvala. Pa hoćeš li nam pokazati, evo, gdje bi ti stavio ovu plastičnu bocu? U žutu. A cure, što su cure naučile? Zašto bacamo ovaj papir od omota poklona u zelenu kantu? Da li sam upamtila? Sve zato što
što je. Jer ga više ne možemo upotrijebiti, da? Da. A što sve ide u žutu kantu? Plastika. Gdje odlažemo plastiku, gdje papir, a gdje baterije, polaznici dječjeg vrtića Medulin imali su priliku naučiti u sklopu edukacije o odvojenom sakupljanju komunalnog otpada. Edukaciju je vodila predstavnica Eko Adrije. Znači, učimo djecu što je to smeće, što je to otpad. Od otpada se može napraviti nešto novo, od smeće odvajamo i ne možemo ga iskoristiti. Znači, cilj je praviti što manje smeća i što više odvajati. Su oni već bili upoznati sa tom tematikom? Pa vidim, u vrtiću Medulinu su jako dobro upoznati, puno toga već znaju. Mislim da se inače u ovom području dosta radi na edukaciji o odlaganju. Kako je važno od najranije dobi ovako učiti djecu? Vrlo je važno zbog toga što trebamo brinuti o najmlađima. Ti najmlađi će sutra postati ono što smo mi danas. Znači, moraju živjeti u zdravom okolišu. Koliko radionica ćete sve ukupno održati? Ukupno imamo 8 radionica. Nešto je u centralnom vrtiću, zatim područni vrtići, znači centralni vrtić Medulin, područni Pomer, Premantura i Vinkuran. Možda te stvari koje su njima bile nekako najzahtjevnije za shvatiti da se odvajaju što ide u koju kantu? Pa možda najviše naumica predstavljaju te najlon vrećice koje mnoge bacaju plastiku, vrećice, iskorištene vrećice od čipsa i tih grickalica, znači to je sve potpuno smeće, znači ne možemo ga iskoristiti i zato je bitno da to nauče, da znaju, možda će, da znaju da što manje smeća imaju u tim zelenim kantama, to su bolje naučili svoje gradivo. Tvrtka Eko Adria u sklopu ovog projekta provela je edukacije za građane i ugostitelje. Vidimo da djeca razvrstavaju otpad, znaju razvrstavati, to uče od svojih roditelja, ali radi se naravno i na educiranju djece u dječjem vrtiću. S njima je uvijek zabavno, imaju male igračke s kojima razvrstavaju otpad, a cijeli ovaj projekt vrijedan je preko 66.000 eura. Općina Medulin kroz ovaj projekt kupit će 200 spremnika za bio otpad, 200 spremnika za plavih kanti, kako ih mi volimo zvati, za papir, te 25 takozvanih zvona gdje će se na zelenim otocima na području općine Medulin razvrstavati, odnosno sakupljati staklo. Da možemo očekivati te spremnike, pogotovo te spremnike za bio otpad, i hoće li stići do svakog doma? Pa mi već imamo kompostere podijeljene na području naše općine. Komposteri mijenjaju te smeđe kante, zato jer u smeđe kante ne smije se staviti termički obrađena hrana, nego u smeđe kante one su predviđene za više stambene zgrade gdje nema mogućnosti postave kompostera. Jeste li zadovoljni kako građani odvajaju mještani? Pa zadovoljni smo, uvijek se može bolje, uvijek se može više, jer na ovaj način kroz razvrstavanje otpada čuvamo planetu i čuvamo našu najbolji resurs i najveći prirodu za buduće generacije. Tijekom vikenda održana je prva akcija sadnje i uređenje okoliša Medulinske lokve. Održana je u sklopu projekta Svi za lokvu, lokva za sve, kojega provodi Udruga Sakramenski u suradnji sa Medulinskom osnovnom školom, javnom ustanovom Kamenjak, komunalnim poduzećem Medeko Servis i općinom Medulin. Načelnik općine Medulin uz pomoć mještana otkrio je informativno-edukativnu tablu posvećenu upravo Medulinskoj lokvi, koju je u suradnji s osnovnom školom dr. Mate Demarina i općinom Medulin izradila i postavila javna ustanova Kamenjak. Tu je od davnine još stoka dolazila na pojila, a sada u današnje moderno doba lokva je prepoznatljiva za bioraznoliki svijet, gdje naši najmlađi dolaze sa dječjim vrtićem i sa školom proučavati sve te biljke i životinje koje obitavaju, odnosno koje žive unutar lokve, ali i uz samu njezinu blizinu.
Kako bi očuvali lokvu, volonteri, udruge i mještani posadili su stabla i biljke među kojima ladonja, kruške, brnistra i grmoliko bilje u vrijednosti većoj od 5000 eura. Za sve sudionike bile su osigurane radne rukavice i oprema za rad, okrepa i ručak u stortu. Ovo je jedna od aktivnosti projekta Svi za lokvu, lokva za sve, kojeg provodi udruga Sakramenski u suradnji sa širokom lepezom partnera, što je super primjer suradnje u zajednici jednog malog, u stvari velikog projekta. Tu su s nama, dakle, javna ustanova Kamenjak, osnovna škola sa nižim i višim razredima i posebno grupama malih ekologa i mladih prirodnjaka. Zatim komunalno poduzeće Medeko servis i sama općina. Tu su, dakle, čelni ljudi općine i djelatnici. Svi zajedno za lokvu u smislu njenog uređenja u ovoj prvoj fazi danas, a bit će i druga faza, možda već u drugom dijelu godine, kada sada, dakle, sadimo ukupno 39 sadnica, stabala i bilja. Naglasak je i na stablima, koja će učiniti jednu barijeru akustičnu i vizualnu prema prometnici, prema novom dijelu gdje se puno gradi, i sačuvati, dakle, lokvu koliko je to moguće, da ona bude taj mikro ekosustav koji funkcionira sa svim njenim biljnim i životinskim svijetom. Učenici Medulinske osnovne škole pripremili su plakate posvećene medulinskoj lokvi i njenoj bioraznolikosti, koje su tijekom događaja postavili i otvorili izložbu svojih radova. Moram reći da smo jako, jako sretni da je konačno došlo do realizacije uređenja naše medulinske lokve. Evo, ja moram reći, naučili smo puno, napravili smo lijepe plakate i dalje ćemo dolaziti na lokvu, istraživati, pokazivati i ukazivati da su lokve jako važni ekosustavi. Znači, općina Medulin, ja mislim da je jedna od rijetkih koja usred mjesta ima ovakav biosustav, znači ekosustav koji nestaje, koji je ugrožen zatrpavanjem, lokve su izgubile svoju ulogu koju su nekad imale, a samo na takvim ekosustavima, znači, možemo naći životinje kao što su barske kornjače, žabe, vodozemci, močvarice, patke, guske. Znači, ako to uništimo, uništit ćemo njihova staništa. Imamo izložbu iza nas, gdje su plakati o životinjama s lokve. I koliko je bilo zahtjevno tako nešto napraviti? Pa nije bilo baš zahtjevno, jer se samo trebalo malo istražiti, nacrtati nešto, napisati, predat. Jeste prije toga baš tu na lokvi istraživali? Da, imali smo predavanje na lokvi s javnom ustanovom Kamenjak. Jesi i ti isto radila na ovoj izložbi? Da. Koji je bio tvoj zadatak? Moj zadatak je bio da recitiram i da budem da se brinu na lokvi. I dolaziš često na lokvu? Da, živim blizu. Što ti znaš susresti ovdje na lokvi? Koje životinje? Pa, znam sresti punoglavce, neke žabe, kornjače, patke, guske i čak i neke ribe. Zahvaljujem se inicijativi građana, mještankama i mještanima općine Medulin i cijele općine Medulin, a pogotovo djeci koja su se najviše angažirala u školi. Ovim putem zahvaljujem i učiteljicama koje su potaknule djecu da crtaju i da se uključe u samu obnovu i u samu valorizaciju medulinske lokve. Evo, javna ustanova je tu jedan kotačić kako bismo svi zajedno sačuvali medulinsku lokvu i imali je takvu ili još bolju za buduće generacije. Stigli smo do kraja ovotjedne emisije Medulinska kronika. Novosti iz Medulina pratite i kroz vijesti Istre i Kvarnera, a nova emisija na rasporedu je točno za tjedan dana. Do gledanja. Slika pradidova, vrijeme naše učinilo svoje, Medulin, selo moje, i po svitu od tebi govor.